Blagdanska košarica dodatni je udarac na džep prosječnog građanina, no svi se uglavnom snađu sukladno mogućnostima. Ono oko čega se svi slažu bez obzira na financijsko stanje je da cijene namirnica nisu u skladu s prosječnim primanjima. Normalno pečenje nekog telećije, svinjsko, tako. Što mislite o cijenama tih namirnica s obzirom na mirovine pa, i plaće? Znate šta, sve je skupo pa i to. Baš sam neki dan čitao da 70% ljudi u Bosni i Hercegovini 3 marke možem samo potrošiti onaj, po danu. I da je to sramota za čitavo ovo društvo. Mi se za to pripremimo, možemo to priuštiti sebi. Ali za naše plaće ne bi rekla i standardne. Ako imaš šta, jes imaš, ako nemaš, nema. Ima, Danke, ja reci da ima. Ma ima, hvala Bogu, sa 320 maraka imam svega. Dobro, hvala Bogu, šućur Allah. Svega imam. Iz Udruge za zaštitu potrošača kažu kako 2 prosječne plaće ne mogu pokriti ni osnovnu potrošačku košaricu. Blagdani su vrijeme kada se taj nesrazmjer posebno osjeti. Vi možete preživjeti jedan mjesec sa 100 maraka, mi pričamo o preživljavanju. Kvalitet provođenja blagdana u Bosni i Hercegovini i u regionu, da ne govorim šire, mnogo, mnogo lošiji i mnogo siromašniji. Mi smo kao društvo i kao ljudi zaboravili što to znači provoditi blagdane, biti na odmoru i tako dalje. Jednostavno zbog naših financijskih mogućnosti. Ali uvijek su uzroci sa druge strane, oni su u oblasti upravljanja našom zemljom i tu treba tražiti, jednostavno treba tražiti rezultate. Mi nemamo rezultate u infrastrukturi koja je uvjet i za bolju potrošnju, za kvalitetnija radna mjesta i tako dalje. Na niskoj razini je i prodaja. Trgovci tvrde kako nikad nije bilo manje posla. Ne ide u prodaju nikako. 21 godinu radim da nikad nije lošija godina bila. Eto. Ja mislim da je to zbog novca. Najviše ide raštika, sad ova zelen, blitva, spanak, prasa, to sad ovo do četvrtka, pa valjda će onda salata, da baš nešto ide ekstra, ni blizu kao prijašnjih godina što je bilo. Za sudjelovanje u blagdanskim radostima nije vam potrebno puno novca. Pisanice možete bojiti i prirodnim metodama. Ovo se stavi u šerpu, uspe se voda, na ovo se slože jaja i onda se stavi na špared na tihu vatru. Kad provre jedno 5-6 minuta i gotovo. Bez obzira na obilnost trpeze, blagdani su vrijeme obitelji i zajedništva. Lijepo je vrijeme i očekujem da će nam biti prekrasno svima. I svim ljudima koji slave Uskrs, iskrene čestitke i da im služi zdravlje i napredak i da budu u jednom raspoloženju. Pošto imamo puno sivila, evo Uskrs je da ga malo to sivilo odmaknemo, pa bar sa svojom djecom, obitelji, prijateljima, da to učinimo još sretnijim.